Na pogođenom se području traga za još 3 osobe. Na terenu su i dalje spasilačke službe kojima navan ovog nevremena za sutra i ne ide na ruku. Naravno, sve i dalje prati i RTL-ova ekipa. Javlja nam se Mario Jurić. Nažalost, prognoze vremenske nam ne idu baš na ruku. Već za sutra imamo upaljen narandžasti meteoalarm. Nastojimo da nekako spriječimo mogućnost pokretanja novog klizišta na ovom ovdje terenu, koliko možemo utječemo zajedno sa inženjerima i ovim građevinskim mašinama, a uporedo s tim organizujemo sve službe koje se trenutno nalaze ovdje na terenu, između narodnih timova i domaćih timova, da ukoliko se ukaže potreba bilo gdje, ne samo na ovom lokalitetu, pošto imamo i mnogo drugih pokrenutih klizišta, da se na vrijeme aktiviramo i odgovorimo tom izazovu. Bojite li se da će doći do novih problema? Naravno da se bojimo. Bojimo se i mi, boje se pogotovo mještani ovog naselja, Donja Jablanica, svi drugi naselja koje je pogodilo ovo nevrijeme. Na terenu su i pripadnici policije i krim inspektori, spominje se kamenolom. Koliko je on uzrok ove tragedije? To vam zaista ne mogu reći, to morate pitati ljudi od struke, ja ne želim se uplitati u to, to je nadležni organi će uraditi svoj dio posla. Ali vi ste bili među prvima koji ste reagirali na terenu i spasili ste također neke ljude. Da, mi smo, ja sam zajedno sa pripadnicima policijske uprave, policijske stanice Jablanica, Nedimom Čošćem i njegovim kolegom Falađićem prvi došao ovdje na teren i uspjeli smo spasiti 6 živih osoba na svu sreću ovdje sa lokaliteta džamije i onda smo kasnije krenuli ostatak. Uradili smo što smo mogli uraditi u tom momentu. Neki vas zovu herojem. Smatrate li vi sebe herojem? Ma ne, apsolutno. Ja nisam nikakav heroj. Ja samo želim raditi svoj posao i radim ga onako kako najbolje znam. Heroji su svi oni koji su preživjeli ovu patnju, ovaj bol i ovo stradanje ovdje. To su za mene heroji i heroji su ovi ljudi koji rade danonoćno ovdje na uklanjanju ovoga svega. Ja sebe ne smatram nikakvim herojem, niti ću kad to smatrati. Hvala vam puno na ovome razgovoru. Hvala vama.